Organizatori dvodnevnog turnira su nogometni klub Iskra 1946 i općina Bugojno. Na ovaj način žele dati doprinos sjećanju na Mesuda Durakovića, koji je obilježio značajan period nogometnog kluba Iskra, prvo kao igrač, a potom i trener bugojanskog kluba. U porodici su stoga izuzetno zahvalni što će se organizovati turnir u znak sjećanja na njihovog muža i oca. Mesudov sin Narcis o tome nam je rekao. Jako emotivno, empatija radi svoje. Kako meni, tako i moje porodice od velikog značaja da se napokon na ovom stadionu dešava nešto lijepo na ime moga oca. Uspomene žive, sve dok uspomene žive, živet će on sa nama i želim ovom prilikom da kažem da radimo na uspomenama, da bi živjeli duže i da bi čuvali naše najdraže u našim sjećanjima. U nogometnom klubu Iskra 1946 uložili su mnogo truda na organizaciji turnira i praktično prvom značajnijem zvaničnom nastupu kluba od formiranja do danas. Ermin Zec, predsjednik kluba, bio je na čelu ekipe koja je organizovala ovaj turnir. Sve zasluge idu ljudima u klubu. Evo, ja sam tu ispred njih. Zaista nam je velika čast što imamo mogućnost da organizujemo ovako velik turnir. Ja sam sretan jer Meka je nama značio puno u životu. Bio je veliki igrač, prije svega čovjek. Izveo nas je na put, prije svega ja sam bio u toj generaciji gdje mi je puno pomogao i kroz karijeru mi je to valjalo. Tako da zaista mi je drago i velika čast što imamo priliku da kroz 2 dana se sjećamo našeg Mesuda i nadam se da će to u budućnosti biti i dalje memorijalni turnir Mesudu Durakoviću. Prvi put će se predstaviti novi šef stručnog štaba Denis Ljutić. Kakva je situacija sa igračkim fondom? Šta možemo očekivati od prvog praktično zvaničnog nastupa nogometnog kluba Iskra 1946? Tako je, izabrali smo za trenera Denisa Ljutića, jednog odgovornog čovjeka, radnog, koji ima licencu, koji je vodio dosta klubova, bio je tu u našem klubu, tako da vjerujem da nismo pogriješili, da smo izabrali pravo rješenje. Se tiče igračkog kadra, mi ćemo kroz naredni period, mjesec i pol do prvenstva, da posložimo sve kockice, da napravimo taj kostur ekipe i da imamo igrače koji će iznijeti sezonu i ako Bog da, cilj je, kao što svi znaju, da upadnemo u veći rang, a ako Bog da dogodne još veći, pa onda ćemo sjesti i razmišljati nekim drugim planovima. Nakon brojnih aktivnosti proteklih mjeseci, travnjak stadiona Jaklić je u odličnom stanju, a vidljiva su i infrastrukturna poboljšanja na stadionu. Mirza Idrizović, direktor Kulturno-sportskog centra, koji odlukom općinskog vijeća Bugojno vrši funkciju upravitelja nad stadionom Jaklić, o tome nam kaže. Pa evo, ovo je možda najmanje što možemo uraditi kako bi sačuvali sjećanje i uspomenu na jednog velikog čovjeka, trenera, fudbalera, roditelja, prijatelja, čovjeka koji je volio svoj grad, koji je volio nogometni klub Iskru, koji je volio ljude. Mesud Duraković, naš Meka, je bio i moj, Allah rahmetele, je bio i moj trener i mnogih generacija u Bugojnu i svi ćemo ga se sjećati naravno kao dobrog trenera, dobrog čovjeka, ali prije svega kao drugog roditelja. Jer je vrlo često, bar u mojoj generaciji, zauzimao poziciju i ulogu roditelja tako što je vodio računa kako se ponašamo u školi, kako se ponašamo na samim treninzima i uvijek je biti čovjek stavljao ispred same uloge nogometaša, fudbalera i same te profesije koju je nosila. Tako da zasigurno grad treba da sačuva uspomenu na ovako važnog, vrijednog i velikog čovjeka i da se na neki način odužimo i njemu i njegovoj porodici tako što ćemo organizovati memorijal koji će, ako Bog da traje. Podršku organizaciji jednog ovakvog turnira dala je i općina Bugojno, na čijem je čelu načelnik profesor Hasan Ajkunić. Želim da kao čovjek koji je poznao tog čovjeka, koji je 40 godina bio u nogometnom klubu Iskra, kao igrač, došao je do maltene jedne svoje karijere gdje je zakucao čak na jednom vremenskom periodu u reprezentaciju da bude u nekadašnje države Jugoslavije, u Bosni i Hercegovini jako bio poznat. Ovo je zaslužio naš Meka, ovo je zaslužio svi igrači u ime koji on je bio ovdje. Hvala Bogu, došlo je vrijeme da danas našem zahvalnim se porodici, prije svega Duraković, njegovom sinu, našem Erminu, našem Mirzi, vama medijima, evo, ja kažem, ovo je grad tražio i grad je dobio da i bude jedan memorijal našega Meku i ja vjerujem ako Bog da ovom prilikom pozivam sve naše
iz susjednih gradova, da ova 2 dana propratimo ovaj turnir. Ovo će tradicionalni turnir biti ovdje u gradu Bugojnu i mislim ovo prije početka sezone, ako Bog da, jedno hvala svima koji će doći, koji će učestvovati ovdje, a naš rahmetli Meka nikad neće biti zaboravljen. Na prvom memorijalnom turniru Mesud Duraković Meka učestvuju 4 ekipe. Nogometni klub Hrvace iz Hrvatske, Sloga Gornji Vakuf Uskoplje, fudbalski klub Veležne Vesinje i domaćin nogometni klub Iskra 1946. U prvoj utakmici u subotu od 16 sati sastaju se Iskra 1946 i fudbalski klub Velež, a od 18:30 igraju Hrvace Sloga. U nedjelju u istim terminima su utakmice za plasman.